Evo nas natrag nakon pauze. Primjer 2. Primjer 2 radi se o modeliranju akcija koje se razmjenjuju između objekata koji su ovdje navedeni malo drugačijim slovima. Vidimo, čak je i navedeno u drugoj rečenici da objekti su pozivatelj, pozvanik, telefonska centrala i apstraktni objekt razgovor. Dakle, interesira nas koja se to signalizacija izmjenjuje između tih objekata ukoliko se radi o iniciranju poziva. Evo, u miru pročitajte tekst i onda se vidimo na rješenju. Evo, idemo na rješenje, dodajemo novi list papira, primjer 2. Ovaj dijagram je nešto kraći nego prethodni. Imamo 4 objekta, s time da ću najprije nacrtati 3 objekta na papiru. Prvi, drugi i onda ću ostaviti malo prostora i treći ću ovako tu smjestiti. Prvi će mi objekt biti pozivatelj, drugi objekt telefonska centrala, kratko TC i treći objekt pozvanik. Malo ću im linije života produljiti. Komunikacija između ovih objekata započinje kada pozivatelj nekako signalizira telefonskoj centrali da je slušalica podignuta. Evo, možemo to prikazati ovako. Napišemo na primjer signal, slušalica podignuta. Dakle, ja sam pozivatelj, dignem slušalicu svog telefonskog uređaja i time zapravo šaljem signal centrali da bi ja sad nešto htio, da bih htio ostvariti uslugu poziva. Što radi centrala? Ona, možemo to prikazati kao da odgovara na način da šalje tonski signal. Sljedeća stvar je ja kao pozivatelj unosim znamenke. Možemo to upotrijebiti simbol za akciju poziva kojeg ćemo izmijeniti. Najprije samo da napišemo da je to unos znamenki. Ali vidjet ćete kroz dijagram da zapravo na ovu akciju nigdje ne postoji odgovor. A u tom slučaju onda znamo da to nije akcija poziva, već asinkrona akcija za koju smo rekli da se crta sa ispunjenom linijom, ali prazna ovakva strelica na kraju. Pa ću ja sada izmijeniti ovu liniju sa praznom strelicom. Iako mi se ova baš i ne sviđa, nije nešto specijalno dobra. Možda ako bi ovo povećao, evo, sad je malo bolje. Dakle, ovo sad označava asinkronu akciju. U tekstu vam je navedeno da unos znamenki smije trajati maksimalno 30 sekundi, no međutim, taj uvjet se ne može prikazati na ovome dijagramu. Postoje neki drugi dijagrami kroz koje ćemo proći, gdje možemo navoditi i nekakve uvjete, ali ovo nije jedan od takvih dijagrama, pa se ovdje uvjeti ne navode. Nakon što unesemo znamenke, telefonska centrala preusmjerava poziv. Možemo to prikazati kao da zove sama sebe
ovaj dio ću opet obrisati i kaže preusmjeri poziv. Sada vam je u tekstu interesantno navedeno da nakon što se ove akcije dogode, telefonska centrala kreira nekakav apstraktni objekt koji se zove razgovor. Stoga ćemo ovdje gdje smo stavili prostora za još jedan objekt, staviti taj objekt. Naziv mu je razgovor. Tu je njegova linija života, budemo vidjeli do kud treba ići. Ono što najprije želim prikazati je tu akciju tvorbe. Na slajdu gdje sam objasnio kako se prikazuje ta akcija, stoji ovako nešto. Da imamo akciju create koja ide od jedne linije života na drugu, pa bismo onda zapravo razgovor mogli i ovdje staviti. Jel? Ali to je jedan način na koji se može to prikazati, ali ja vam sad želim pokazati i drugi način, a to je da ovako stavimo, normalno bolje da to obrišem nego da ovako stavim. Dakle, možemo i ovako prikazati. Sad se pokazuje da sam stvarno to trebao testirati prije nego što sam počeo snimati, jel? Ali evo, snašao sam se u hodu. I sada ovdje napišemo create. Dakle, ovo je drugi način da ta akcija tvorbe zapravo bude spojena na pravokutnik gdje je naziv samog objekta, a ne na njegovu liniju života, što je ovaj draw.io silom htio da bude upravo tako prikazano. Dakle, objekt telefonska centrala kreira apstraktni objekt razgovor i preko tog objekta se obavlja daljnja komunikacija. Ono što ovaj objekt radi, on zapravo signalizira pozvaniku na način da šalje nekakav zvučni signal, odnosno da ovdje telefon zazvoni. Pa budemo to prikazali kao akciju poziva. Dakle, imamo nekakav signal ili signalizacija, dvotočka, zvučni signal. Nakon što pozvanik podigne slušalicu, možemo prikazati kao da se šalje nekakav odgovor prema ovom apstraktnom objektu, slušalica podignuta. Nakon toga razgovor naređuje telefonskoj centrali da spoji jednog i drugog. To ćete vidjeti da će biti asinkrona akcija, pa ću vidjeti hoće li mi dati da kopiram ovu akciju. Hoće. Evo, prema telefonskoj centrali, asinkrona akcija, spoj poziv. Zbog čega je asinkrona? Zato što vidjeli ste i sami kroz tekst, nigdje se ne navodi da se na ovu akciju šalje neki odgovor. Ako nema odgovora, to onda znači da nije mogao niti biti poziv, jer svaki poziv zahtijeva odgovor. A ako nije poziv, nije odgovor, onda još jedno što preostaje je asinkrona akcija. Ako izuzmemo create i destroy, za koje obično je jasno navedeno da je akcija tvorbe ili akcija dokidanja. Budući da je ovo asinkrona akcija, ovaj naš objekt razgovor ne očekuje nikakav odgovor, odnosno u objektu se mogu dalje izvoditi akcije, pa sljedeća je, budem opet tu zapravo kopirao ovu asinkronu, on zapravo naređuje jednom i drugome da se spoje. Pa evo, prema pozvaniku naredba spoji se
i ništa ne očekujemo za uzvrat. Isto tako i prema pozivatelju naredba da se spoji. Pokušavam tipkovnicom jer možda će tako lakše. Ja. Evo, to nam je dijagram završen. Namjerno sada na njega neću staviti one simbole za aktivaciju, zato što smo rekli da možemo i bez njih. Oni zapravo ne služe nikakvoj interpretaciji tih akcija, nego ovako samo da vizualno pokažu koliko dugo neki objekt sudjeluje u nekoj komunikaciji. Evo ovdje ću izostaviti taj simbol sa dijagrama. U ovome dijagramu smo vidjeli kako funkcioniraju te asinkrone akcije. One zapravo dopuštaju objektu, kao recimo u ovome slučaju, da nastavi sa radnjama dalje bez da čeka nekakav odgovor, pa je to bio ovdje slučaj. Isto tako pokazali smo kako se može označiti da jedan objekt kreira neki drugi, preko kojeg se onda dalje razmjenjuju neke poruke. Eto, to je to za primjer 2, vrlo kratak, pa možete se malo odmoriti ako treba, pa se vidimo na primjeru 3.